Dragii prieteni, ohovi ljudi su veliki problem. S njima je najteže. Oni sve znaju i sve vole kontrolirati. Većina njih je u nekakvoj vlasti. Svakdašnjeg života, običnog ili javnog. Ohov čovjek ne razumije čovjeka do sebe. On ne zna s Bogom razgovarati. Ohov čovjek o sebi veličanstveno misli, a svi ostali su druga klasa. Kaže Krist, onaj koji se ponizuje bit će uzvišen i obratno. Kaže pjesnik, ne tražim od tebe ni put, ni štap, ni sandale, ni dvije haljine, ni torbu, ni prenoćište. Nemoj mi uskratiti ni trn, ni stude, ni tminu, ni stramputicu. Nemoj me štedjeti, samo neka mi je s tvojim blagoslovom poći, samo neka mi je do posve neznatne duše izrasti. Ako postoji u nama, a u svakom čovjeku postoji jedan dio, ako postoji u nama veća dimenzija oholosti, dobro se u nebo zagledati. Spomenuo sam vam neki dan da čovjek je dobro da vidi stvari mikroskopom i teleskopom, one svakdašnje male u kojima živi, ali s teleskopom veliki, velika slika svijeta koje je čovjek mali, mali dio. Kažu nam pametni ljudi da je naša prašina nebeska, da nam je prah u stazama i u sudbinama isti je kao i u dijelu svemira ostaloga. Da većina elemenata našeg tijela nalazi se i u zvijezdama. Da smo biološki povezani sa svim živim bićima na svijetu, kemijski sa svim molekulama, atomski sa svim atomima svemira. Da smo dio istoga velikog stvorenja, istoga stvoritelja, i ako mislimo da smo neka slučajnost, valja razmisliti još jednom. Kažu nam ti pametni ljudi sada našega vremena da ima više zvijezda na svodu nebeskom u Bog zna koliko galaksija nego i zrna pjeska na svim obalama ove zemlje. Da ima više zvijezda gore negdje daleko nego svih zrna pjeska na svim obalama. Kažu nam da je zemlja sićušna usporebi s ostatkom svemira, da je toliko mala da bi mogla stati u sunce više od milijun puta. Kažu nam, ako bi čovjek mogao raširiti svoj DNK, kao što u Slavoniji pite raširuju, da bi to bilo 30 milijardi milja.
da naše tijelo sadrži kozmičke relikte iz vremena stvaranja svemira i onoga daleko prije nas. Da svjetlost nekih dalekih zvijezda treba toliko dugo putovati do naših očiju, da kada pogledate noćno nebo prošarano zvijezdama, zapravo vjerite duboko u prošlost. Da se negdje sve pamti. Zemlja da je jedino mjesto u tom poznatom i nepoznatom svemiru za koje znamo na kojoj je život jedino dobrodošao i nigdje više. Da je mjesec razlog zašto imamo plime i valove na zemlji i da zajedno sa suncem svaki dan pomiče milijarde tona vode, a čovjeka pomakne jedna iskra ljubavi. Pa gdje smo mi u odnosu na sve te veličanstvene tajne nebesa? Što mi to razumijemo? Ili možda zato što ne razumijemo i ne vidimo, pa si dajemo za pravo biti oholi i jači od onih koji su do nas ili pak od onih koji su nam darovani, od onih s kojima živimo? Gdje je čovjek? Kako je mal čovjek u usporedbi sa svim stvorenim, sa svim na nebesima i na zemlji i pod zemljom, i kako je veličanstven u očima božanskoga. Zato se valja pitati i valja staviti mjeru svoga života spram mjere velike slike. Mudrac kojeg smo čuli danas, Sirah, koji je pisao negdje u drugom stoljeću prije Krista, davno to bijaše, mudrost mu je toliko duboka da uvijek vrijedi, a ona vrijedi samo zato što govori istinu. Pa istina ne poznaje vremenske razmake. I kaže Sirah, sine moj, budi ponizan u poslu svojemu i bit ćeš voljeniji nego onaj koji darove dijeli. Drugim riječima, budi ponizan i svi će te voljeti. Drugim riječima, budi ohol i svi će te mrziti, iako ti to nitko reći neće. Što si veći, kaže Sirah, to se više ponizi i naći ćeš milost u Gospodina. Drugim riječima, što ti je veća pozicija, što ti je pamet bolja, što ti je diploma uzvišenija, što si dalje stigao, poniznost ti mora biti veća od toga. Zato što to nije tako, često zato što to nije tako, pa imamo problema i u državama i u crkvama. Da, zato, jednostavno zato, da oni koji rastu u moći, u vlasti, u novcu i u dobivanju darova, ne rastu u poniznosti. Kaže Sirah, iako je velika moć u Gospodina, on prima počast poniznih,
Drugim riječima, on poniznima u srce govori. Nije uzalud stav da čovjek kada želi stvarno, iskreno moliti i razgovarati s Bogom, on klekne ili prostre svoje tijelo. On se spoji sa zemljom na kojoj stoji, jer je premalen spram božanskoga. Poniznost, upravo poniznost je dovela Sina Božjega s neba na zemlju. Jedino, ja vjerujem, jedinoga poniznost može dovesti u naše duše. Ja vjerujem, ako je čovjek iskren prema sebi, da drugoga izbora, druge opcije zaista nema. Ja vjerujem da je to jedini način gdje čovjek postaje veličanstven, da osoba postaje inspiracija ostalima, nadahnuće ljudima živjeti običan, a veličanstven život. Jer oholi ljudi nikada nikoga nisu nadahnuli. Kaže nam veliki novozavjetni Pavao u poslanici Filipljanima u kršćanskom himnu koji izražava srž Isusove zemaljske misije, kaže on da on sam sebe oplijen i uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti na križu. Krist je dakle to svoje božansko veličanstveno ispraznio da bi mogao postati čovjek, pa da bi to ljudsko moglo zaista narasti u toj božanskoj dimenziji. Da, ja mislim da je jednostavna ta formula. Mi postajemo više smanjujući u nama tu ljudsku oholost, povećavajući u nama dimenziju poniznoga, dopuštajući da nas božansko zahvati i ispuni, postajemo božanski mudraci. U protivnom, postajemo mješina koja je prazna, od koje nitko ništa dobiti ne može, koja nikome nikakav put pokazati ne može. To božansko je zaista stvarni i najviši životni cilj. Tada postajemo svagdašnji mistici koji razumiju cijelu svrhu putovanja. Onda postajemo glasnici, poštari, nosimo božanskoga u sebi, ne zbog sebe, nego zbog onih kojima smo poslani. Postajemo oni koji liječe odnose, podižu ljude, donose mir. Zato, ako želimo biti kršćani, to nam je jedini put. Upozorava nas i savjetuje sveti Pavao da ne budemo u tome sebični. Ne starajte se samo svaki za svoje, nego i za ono što se tiče drugih, kaže on. Zato je put poniznosti, put do božanskoga, da razumijemo tu veliku sliku svemira, da razumijemo gdje se to čovjek nalazi
i zašto je tako sićušan u svijetu veliki brojki, a važan u očima Božim. Dragi prijatelji, civilizacija naša živi u stalnom i istom principu koji možemo nazvati daj i dam. Ono što si ti meni dao i ja ću ti nekako uzvratiti. Bio si fin prema meni pa ću i ja prema tebi. Pokazao si mi ljubavi pa ću i ja prema tebi. Logika božanskoga je drugačija. Kaže Krist, nemojte pozivati samo one koje volite. Jedan je gospodin zakasnio na jednu feštu jako važnu. Bilo je tu ugodni ljudi, kada je došao na vrata, onda su mu pokazali da sjedne za neki stol. A on veli, pa ne znate, meni je mjesto tamo, za onim glavnim stolom, vidite gdje sjedi ona gospoda. Kaže mu osoba koja je upućivao ljude gdje sjede, kaže gospod, vidite gdje sjedi onaj gospodin. Gdje god on sjedi, tu je počasni stol. Zato vas večeras molim, kada se jednom riješimo naše ljudske oholosti, našega ega i tvrdoglavosti, naše potrebe da budemo prvi i važni, naše želje da nas drugi priznaju, naše čežnje da nama daju pohvale za ono što možda i jesmo učinili. Dok god ostaje u nama čežnja za biti nešto i netko, teško da ćemo s gospodinom moći razgovarati. Amen.